Prije nego što krene ovaj video, najavit ću samo jedan kratki giveaway od White Sharka, tako da posjetite moj Instagram, nalazi se u opisu, tamo će biti giveaway za neke White Shark proizvode, tako da ne bih propustio na vaše mjesto. Hehehe, pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video, danas ćemo raditi u premijeru, daću vam neke savjete kako brže montirati, kako poslagati videe, kako organizirati sve fajlove koje koristite i da vam jednostavno montaža bude lakša, organiziranija i samim time dobit ćete puno na vremenu i uštedit ćete puno vremena jer nećete se gubiti po fajlovima nego ćete imati sve organizirano i sve lijepo složeno, tako da krećemo odmah u premijer. Ispred sebe vidite sada kako izgleda moj premijer, znači ovo je na laptopu, inače kada bih ovo montirao, montirao bih na kompjuteru doma, imao bih dva displeja i na jednom displeju bih imao samo ovaj preview window ovdje, a na drugom bih imao veliki timeline i efekte i effects controls i sve bih imao uglavnom na lijevom monitoru, na desnom imam samo preview u full HD veličini da vidim kako će izgledati konačna slika na kraju. No, sada ćemo raditi ovdje na laptopu pa ćemo pokazati kako ima sve složeno i zašto je to tako kako je. U redu, krenut ćemo sa timelineom. Timeline je ovdje dolje, pošto je ovo dosta mali laptop, 15 inčni, ne može biti dosta velik timeline. Jedna stvar koju radim dok montiram je da ga ovako malo povećam, no onda mi se smanji ovaj preview, tako da treba naći ono neki balans gdje je to najbolje, čak ove trake ovdje dolje mi ne trebaju, tako da mogu spustiti ovako audio dolje, što znači da mogu spustiti ovaj gornji dio i onda imam, ajmo reći, malo veći preview. Osim timelinea, najbitniji dio je vaš project tab ovdje gore. Ja ga imam ovdje gore, on je po defaultu dolje, ali ja sam ga stavio gore jer mi je jednostavno ovaj donji lijevi kut skroz nebitan. Ovdje imam obično otvoren ovaj info koji mi pokazuje kada kliknem na neki video, mogu brzo vidjeti je li taj video u 30 ili 60 fps te u kojoj rezoluciji sniman. Također mogu vidjeti je li ima proksija ili ne. Naprimjer, ovaj video ovdje ima proksija i to piše ovdje dolje. A kao što ste vidjeli, ovaj prvi nema, tako da taj info onako koristim vrlo rijetko, ali je korisno imat ga ovdje dolje. No, vratimo se na project folder. Project folder je organiziran vrlo jednostavno. Imamo foldere gdje imamo naše videe. Vrlo je bitno kada koristite Premiere i ako imate pogotovo više kamera da dobro organizirate sve vaše videe i fajlove, jer će vam biti puno lakše snaći se kasnije. Kao što vidite, ja sam za ovaj božićni film imao 4 kamere. Znači imamo Panasonic G7, Panasonic G5, GH5, imamo Nikon D300, ja mislim da je bio, ili D600, nisam siguran, i imamo Pentax, znači 4 kamere, 4 različita kuta, jednostavno da imam sve ovako nabacano jedno ispod drugog, izgubio bi se jednostavno, pogotovo sa Panasonic kamerama, one imaju ista imena, to jest slična, jednostavno bi se pogubio. Ovako, jednostavno mogu otvoriti GH5 folder i sve videe mogu naći ovdje u tom folderu koje su snimane sa GH5. Sada još što imam složeno kada otvorim folder. Znači imamo prvo ime videa, zatim imam frame rate, FPS u kojem je snimano, zatim imam rezoluciju i onda proxy tab. To tri su mi najbitnija taba, da brzo mogu vidjeti koji je FPS, koja je rezolucija i imam li proxy za taj video ili nemam. Zašto je to toliko bitno? Nekad, to jest većinu vremena snimam sve u 30 fps-a, jer većina mojih videa ide na YouTube, a YouTube je u 30 fps-a. Kada bih snimao nešto filmski ili za neku seriju ili za nešto što ne bi bilo samo na YouTube-u, definitivno bi snimao u 24, jer je to filmski standard. No, pošto je ovo 30 na YouTube-u, uvijek snimam u 30, ali također snimam i u 60, to je duplo od 30, tako da mogu usporiti ove snimke i dobiti slow motion. Zato mi je bitno da vidim frame rate u kojem je sniman koji video, da mogu kasnije u montaži sjetiti se, aha, gle, ovaj video mogu usporiti i dobiti slow motion. Također, pored imam rezoluciju koja mi je malo manje bitna jer znam da sve videe snimam sada u 4K, no nekad, to jest u ovom slučaju, imao sam također kamere koje nisu snimale u 4K. I onda mogu vidjeti ovdje koja je rezolucija tog videa i samim time procijeniti hoću li taj video staviti ovdje ili ondje, moram li ga povećati ili smanjiti. Proxy su posebna priča za sebe, njih koristimo kada imamo 4K fajlove koje želimo montirati na, ajmo reći, slabijem laptopu i računalu. To su biti fajlovi koji su dekodirani da budu manje rezolucije i manje kvalitete da bi vaš laptop to lakše mogao čitati u timelineu.
Znači, proxy služe samo za montiranje, pomažu vam da imate manje fajlove kada montirate, no dok renderate, naravno da renderate prave, originalne, velike 4K fajlove, a proxy su ovdje samo u montaži da vam ne usporavaju toliko timeline i kompjuter dok montirate, tipa 4K fajl, gledati u full rezoluciji je dosta teško i zahtjevno. Zato su tu proxy koji smanje rezoluciju i veličinu, tako da je lakše čitati. Znači imam ta tri teba ovdje i oni se pojavljuju kada god otvorim. Vidite, G7 je snimamo sve u 25 fps, ali u 4K. Isto imam proxy ovdje, dok Nikon nije sniman u 4K, nego je sniman u Full HD-u, ali također 60 fps i također nema proxy, kao što vidite ovdje, jer nisu trebali raditi proxy. Također i Pentax je sniman u 30 fps u Full HD-u. Ispod foldera vaših kamera možete staviti foldere razne, poput audio folder, sound efektovi folder, slike i tekstovi. Također to sve je dobro organizirati u foldere. Ja trenutno ovdje nemam organizirano, kao što vidite, pjesme, jer ima samo dvije pjesme u cijelom videu i nisam se jednostavno htio mučiti. Ovdje mi se također nalazi i sekvenca, nalazi mi se intro i još nekoliko videa. Ovo nije po meni najbolje uređeno, no ovaj video nije bio toliko kompliciran za napraviti. Imali smo samo kamere i pjesmu, nije bilo nekakvih efekata, posebnih sound efekata, slika, tekstova, captiona, nije ništa toga bilo, za razliku od nekih ostalih filmova, tako da ovo je vrlo jednostavno organizirano. Timeline je također vrlo bitno da organizirate, pogotovo ako imate više kamera, više kuteva i ako imate, na primjer, dron i GoPro i kameru običnu, lako se izgubiti u tim svim videima, a ako video bojate, to jest date im ovaj label, onda vam je lakše snaći se kasnije i vrlo lako možete raspoznati koji video je koji, to jest koja boja predstavlja koju kameru. Za mene u ovom timelineu ovdje, kao što vidite, ova narančasta boja, sve što je obojano narančasto mi označava da je snimano sa GH5. Time mogu vrlo lako prepoznati koji video mi je GH5 ovdje, koji video mogu zamijeniti, koji video mogu dodati, koji ne valja. Jednostavno odmah znam da narančasta boja predstavlja moju kameru GH5. Odmah mogu prepoznati šta trebam promijeniti, ako trebam promijeniti, i pronaći drugi video vrlo lagano i vrlo brzo. Zelena boja ovdje mi predstavlja Nikon, to mi je predstavljalo ove reakcije ljudi. Većinom je Nikon snimao reakcije ljudi i ove zoom close-upe ljudi. Plava mi je predstavljalo drugu Panasonic G7 kameru. S njom isto znam da imamo neke dobre reakcije, ali da imamo i snimke koje su snimane sa glidecamom, tako da mogu vrlo lako također pronaći ako trebam nešto promijeniti. I na kraju imamo ovaj ljubičasti Pentax kojeg imam nešto manje, no ima ga tu i tamo. I znam da Pentax ima neke dobre snimke, kao na primjer reakcije ljudi. Tako da vrlo je bitno da obojate vaše videe, pogotovo ako koristite, kao što sam rekao, više kamera, bit će vam lakše kasnije se snaći. I još jedan savjet koji vam mogu dati kada slažete na timeline, a to možemo naći ovdje negdje. To ne koristim često, ali dobro je znati. Ako imate dva videa koja ne znate se odlučiti koji ćete koristiti, možete ih staviti ovako jedan ispod drugog i kada kliknete desnim klikom i ovaj enable, to znači da ćete u biti enableati ili disableati taj video i tako možete vrlo jednostavno kao sakriti video, to jest izbrisati ga pod navodnicima, no on ostaje na timelineu i možete ga enableati, to jest upaliti ponovo kad god želite. To ono, ako imate dva vrlo slična i dobra kadra i ne znate se odlučiti, pa onda gledate jedan, pa ugasite, popalite drugi i onda gledate drugi. Tako vam je najlakše ono procijeniti koji vam je video bolji od kojega. Na kraju, ovaj outro je označen skroz plavom bojom. Zašto? Zato što znam da je ovo sve outro i znam da će ovo biti na kraju videa, tako da ovo ne moram označavati nekom bojom kamere, jer znam da sve te snimke, svi ti kadrovi idu na kraj videa. Zvuk mi je uvijek ova zelena default boja ovdje dolje i zvuk u biti ostanem uvijek tu boju, jer nekako sam se navikao na tu boju i ako dodajem neke sound efektove ili više pjesama sve ispod, znam da ću uvijek staviti tu boju jer ću se lakše snaći. Evo, kao što možete vidjeti, ovaj kratki uvod ovdje od ovih 6 kadrova je također označen bojama, znači imamo GH5, imamo Nikon, GH5 opet, onda imamo G7 i Nikon i evo ga, opet imamo Nikon. Znači ja već sad na pamet znam koja kamera predstavlja koju boju, tj. Koja boja predstavlja koju kameru i odmah mogu smisliti i u glavi zamisliti, aha, ovdje bi bilo dobro da dodam Pentax. I onda mogu se vratiti skroz ovako iza i tu na kraju čuvam sve videe, znači na timelineu ja čuvam sve originalne videe. Zašto to radim? Jer tako mogu procijeniti i sjetiti se, aha, ovdje imam neki dobar kadar
I evo, mogu ovdje naći neki dobar kadar, uzet ga i odmah vratiti ovdje u originalni timeline. Postoji više vrsta montaža, o tome ćemo u posebnom videu, no ova montaža koju ja radim, rekao bih da je brža za ovakav content kakav ja stvaram. Da se radi o nekom filmskom projektu gdje je jedan video, jedan kadar, to jest jedan take, i onda ne bih ovako montirao, onda bi koristio source monitor i u njemu bi rezao. No pošto ovako ja imam video od na primjer 3 minute i u tom videu od 3 minute imam 10 dobrih kadrova, ne isplati mi se koristiti source monitor jer onda moram 10 puta gledati isti video i rezati 10 različitih dijelova, dok ovakvu timeline stavim jedan dugi video, gledam ga cijelog i samo režem dijelove koje mi pašu. Sada vam to zvuči možda čudno, no objasnit ću vam sve u sljedećem videu kada ćemo pričati o kao više vrsta montaže i koja montaža je za koju svrhu filma. No da, sve originalne fajlove uvijek čuvam u timelineu i oni se evo nalaze ovdje. Ako zoomiram ovako malo, vidjet ćete sve originalne videe koje smo uspjeli snimati. Ako mi zatreba bilo koji, uvijek ga mogu ovdje naći, a ako ga ne mogu naći ovdje gore, onda jednostavno desni klik na ovo i kliknem Reveal in Project i odmah će mi ga naći ovdje u projektu, odmah će mi otvoriti folder G7 i tu će naći video. Tako da, sve mi je dobro organizirano i to je bitno da imate sve dobro organizirano, jer puno lakše će vam biti kasnije snaći se u svemu tome i puno lakše će vam biti montirati, nećete gubiti toliko vremena da tražite videe i da režete ovo ono. Tako da, eto, to su bili neki kratki savjeti za premijer. Kliknite like ako vam se svidjelo ovo i napišite u komentare što bismo mogli sljedeće, na primjer za Photoshop, Lightroom ili još za Premiere ako volite i tek krećete raditi u Premiere-u. Vidimo se u sljedećem videu, do tada vi uživajte, pozdrav!